Ćao svima, ja sam Teo Vidović iz Hrvatske i ja sam Eha i sudac na rukometu na pjesku. Ćao svima, ja sam Nataša Višić, Eha i sam sudac na pjesku. Dakle, ovo nam je prvi turnir vani sad, nakon tri turnira na prvenstvu Hrvatske i prvi turnir bez kiše, tako da smo oduševljeni i malo nam je vruće, ali ono, preživit ćemo, se jako lijepo zabavljamo, organizacija je super i ono, igra se finale, tako da čekamo ko će pobijediti. Grad je predivan, došli smo čak dan prije da malo obiđemo vaš grad, bile smo na trgu vašem, popile kavu, dakle, super opuštena atmosfera, bile smo i na Petrova Radinu koji nas je oduševio sa lijepim pogledom na Dunav. I nadamo se da ćemo opet doći posjetiti. E da, i večerali smo uz Dunav i bilo nam je super.